Koliko vas je umorno od osjećaja da se morate boriti s nečim cijelo vrijeme? Onda način na koji da se oporavite od toga je da dopustite Bogu da bori vaše bitke. Bog ima plan bitke i svaki put kada upadnemo u bitku mi moramo znati boriti se na način na koji Bog želi da se borimo. Rekla sam ovo jutro da imamo oružje, ali oružje našeg ratovanja nije od ovog svijeta. To nije oružje koje možete vidjeti ili opipati ili otići u trgovinu i kupiti. Stoga ako nisu svjetska oružja, onda mora biti duhovno oružje. I večeras u propovjedanju Božje riječi ja ratujem sa neprijateljem tako što govorim riječ Božju. Pomažem vam ratovati u vašem životu i ratujem u mom životu samo što govorim riječi koje su pune života i sile. Riječ Božja nije bilo koja riječ. To je riječ koja mijenja živote. Ljudi se ne okupljaju u zgrade, ne putuju, ne plaćaju hotele i sve stvari koje ste učinili samo kako bi došli i slušali neko ko stoji ovdje i satima govori, ako to nije nešto što će učiniti ogromnu razliku u vašim životima. I volim činjenicu da obraćate pažnju i što ste usredotočeni. Riječ ide, ona obnavlja naš um, ona pada u naše srce i čini promjenu u nas. Tako da imamo duhovno oružje. Mir je oružje. Hodati u miru kada neprijatelj baca svoje najbolje na vas je oružje. Pravednost je oružje. Znanje tko ste vi u Kristu je dio oklopa, ali je također i način na koji se borite sa neprijateljem. Nositi kacigu spasenja, razmišljati na način kako bi dijete Božje trebalo razmišljati. Biblija govori o rukovođenju dvosjeklog mača, što je ovo. Primijetite da ne kaže da ga nosite sa strane, kaže izvadite ga iz korica i koristite, zamahnite tim dvosjeklim mačem. Govorili smo jutros nešto o tome da koristimo tu riječ protiv neprijatelja, u snazi govorenja. I večeras ćemo otkriti što je naš položaj i što Bog može učiniti kroz nas ako ćemo se boriti na način na koji On želi. 2. Ljetopisa 20, 17. stih. Nećete se morati boriti u ovoj bitci. Zauzmite svoj položaj, stojite mirno i ugledajte kako će vas Bog izbaviti koji je s vama, o Judo i Jeruzaleme. Ne bojte se i ne plašite se. Sutra idite protiv njih jer Jahve je s vama. Nije li to dobra vijest? Ne morate se boriti u ovoj bici. Zauzmite svoj položaj, mirno stojite i vidite Božje oslobođenje. Sada dugo godina sam razmišljala da naš položaj je stajati mirno. Mislim, zauzmi položaj, stani mirno, to pokušavam reći. Ali ako pročitate cijelu 2. Ljetopisa 20 u kontekstu, to zapravo nije položaj o kojem govori. I ponovo ćemo započeti u 1. stihu i naučit ćemo neke dobre lekcije večeras iz 2. Ljetopisa 20. Stih 1. Nakon ovoga, Moabci, Amonci i njima Menuinci došli su ratovati protiv Jošafata. Jeste li ikad primijetili da ima puno tih ici? I znate šta, odlučila sam da mi u našom vlastitom malom vrstu smo ici. To mogu biti naši šefovi, mrzovoljni susjedi, bol u leđima, nemate dovoljno novaca da platite račune. Svi imamo te ice koji dolaze protiv nas, stvari koje nas žele uznemiriti. A Jošafatu dođe vijest, dolazi protiv tebe veliko mnoštvo s one strane mora iz Edona. Oni već su u Hasas Tamaru i Edgediju. Onda se Jošafat uplašio. Želim posebno obratiti pažnju na to, jer naša prva prirodna reakcija na bilo koju lošu vijest ili nevolju je osjećaj straha. Ono što učinimo u tom trenutku je jako važno. Riječ straha zapravo znači pobjeći ili bježati od nečega. Mnogo se puta ljudi ne žele suočiti sa svojim problemima tako da pronađu načine da izbjegnu. Neki ljudi previše piju, neki ljudi odu i potroše novac koji ne moraju potrošiti samo zato što da ne misle na svoje probleme. Neki ljudi odu u krevet i samo spavaju. Nekad ljudi jednostavno se skrivaju u drogi. Mislim, ima puno načina na koje ljudi izbjegavaju svoje probleme. Moja mama je izbjegavala probleme koje smo imali u našem domu i završilo je tako da joj je to oduzelo njezino mentalno zdravlje i umrla je prošle godine sa 87 godina. I bila je stvarno draga žena, ali nikad nije imala život.
Ona zapravo nikad nije živjela i nije imala život i to je užasno. I kada vidite nekoga da uništava svoj život jer se boje suprotstaviti ili suočiti bilo čemu u njihovim životima. I ja to prezirem jer sam vidjela što je to učinilo njoj i vidjela sam što je skoro meni učinilo i vidjela sam što je učinilo mom bratu i vidjela sam što je učinilo mom ocu jer ona nije se njemu htjela suprotstaviti. On bi možda zatražio neku pomoć da se ona suočila. Mi ne pomažemo sebi kada bježimo od naših problema i kada ih izbjegavamo. Bog nam nije dao nikakav oklop za našu stražnju stranu, jer nikad od nas nije očekivao da ćemo bježati. Svaki komad oklopa o kojem čitate u Bibliji je nešto što vam pomaže kada se suprotstavljate i suočavate s neprijateljem. I volim što Biblija govori o pastiru Davidu, koji zapravo postao kralj. Kaže, kada je on išao se boriti sa Golijatom, on je otrčao na bojnu liniju. I ja to volim. On nije pobjegao kada je vidio Golijata, on je otrčao prema Golijatu. I znate što ja mislim? Mislim da ponekad razmišljamo o našim problemima do neiznemoglosti. Razmišljamo o njima do te točke gdje nas toliko prestraši i mnogo puta mi trebamo jednostavno ne misliti i vjerovati Bogu. I ne mislim da to činite glupe stvari, nego ako znate što Bog želi da učinite, samo recite neću se bojati ovoga, učinit ću korak vjere i Bog će biti sa mnom kada dođem do bojne linije i On će mi pokazati što trebam činiti. Amen. I znam da neki od vas trpe stvari u kojima trebate se suočiti. Odrasla djeca koja vas iskorištavaju. Nisam sigurna odakle mi to došlo, ali eto. Amen. Moramo se ustati onome što Bog želi da se ustanemo. Bog nam nije dao duha straha, nego snage, ljubavi i zdravog razuma. Stoga se moramo suočiti sa strahom i ne dopustiti da se on suočava s nama. I one minute kada je Jošafat dobio lošu vijest, on se uplašio. Jošafatu je rečeno da dolazi veliko mnoštvo protiv njega. I u 3. stihu onda Jošafat se uplašio. Ali gledajte što je sljedeće učinio i volim ovo. I stade odlučio je kao njegova ključna potreba tražiti Jahvu. I proglasio je post po cijeloj Judeji. Bože moj, koliko bi razlike bilo u našem životu i čak koliko bi privlačnija crkva Kristova bila izgubljenim ljudima. Kada bi svaki put, kad bi imali problem ili osjetili strah, odmah odvojili vrijeme da tražimo Gospoda. Dajte, jel neko ovdje večeras? Nemojte ići na telefon, odite na tron. Ne moramo zvati nekog drugog, uvijek to kažem. Osoba ni sama ne zna što radi, a mi pitamo što mi trebamo činiti. Saznajmo što je Božji plan bitke, koja je Božja strategija u svakoj bitci koju imamo. Moramo čuti izravno od Boga. Jedna riječ od Boga vrijedi više nego 1000 ljudskih riječi. Vi kažete čuti od Boga, možemo li to? Definitivno. Može vas voditi Sveti Duh, možete čuti od Boga i možda ne čujete riječi, ne tražim glasove cijelo vrijeme, ali kažem kada tražite Boga instinktivno ćete znati što trebate učiniti. Vodit će vas Duh i čak i ako ne znate odmah te minute dok nastavite ići naprijed, bit ćete vođeni i znaćete što trebate činiti. Jedini način da mogu raditi ono što radim je zato što sam naučila kako dopustiti Bogu da vodi. Uvijek imam poruku kada dođem ovdje gore, ali iskreno ponekad to propovijedam unatrag. Kažem stvari koje nisu u tome, ima stvari koje su tu, ali ih ne kažem i ponekad toliko izorganiziramo naše živote da uopće nema šanse da Bog uđe. Stoga moramo naučiti kako čuti od Boga. Jedna riječ od Boga vam doslovno može promijeniti život. Jedna riječ od Boga može vam dati hrabrosti da se suočite s bilo čim. Prije 25 godina imala sam rak dojke. To je bila vrsta raka koja je jako brzo rasla. Tumor je bio jako mal, ali tada radili su temeljne operacije i morala sam odmah imati temeljnu operaciju jer su rekli da ću igrati ruski rulet sa svojim životom ako to ne izvadim iz sebe. Taj tumor je bio ovisan o estrogenima i normalno je da tumor je zastrašujuća stvar. I sjećam se da sam toliko bila
prestrašena, da bi samo taj strah bi me tako nadvladao i ja bi izgovarala riječi i osjećali bi se ponovo snažno i vjerovala bi Bogu i onda bi opet došao taj strah. Oko 3 sata ujutro, mislim, čula sam toliko jasno u mom duhu, ja ću se pobrinuti za tebe. Možeš mi vjerovati, ja ću se pobrinu za tebe. I znate što? 500 drugih ljudi mi je to isto reklo. Ja sam to rekla sebi. Moramo razgovarati sami sa sobom u doba nevolje. Dobro je dobiti ohrabrenje od drugih ljudi, ali ja kažem, kada mi je Bog to rekao, to je značilo, to je bilo kao da je tada moja vjera se uzdigla. Vjera dolazi od slušanja i slušanja riječi Božije. Vjera se uzdiže kada slušate Boga. I drago mi je što ste ovdje i da me slušate večeras. Iskreno nadam se da čujete Boga kroz mene ili nadam se da nešto što ja kažem će učiniti da odete kući i tražite Boga u tom području za sebe, jer jedna riječ od Boga vrijedi kao 10.000 ljudskih riječi, ali nećemo čuti od Boga ako ne odvojimo vrijeme da tražimo Boga. I znam da ovdje ima ljudi koji su na različitim mjestima u vašem hodu s Bogom i mogu reći nekima od vas tražite Gospoda i točno znate o čemu govoriti. Neki su, pa zašto sam gledala televiziju? Mislim da će biti zanimljivo nešto i znate, niste baš sigurni što znači tražiti Boga, pa samo odite negdje i zatvorite vrata. Ako stvarno ne znate tražiti Boga, On će vas susreti tamo gdje jeste. Ne morate ići i tražiti ga gdje On je. Dajte, moram to ponovo reći. Rekla sam, ako stvarno ne znate kako čuti od Boga, dobra vijest je da će On doći i susresti vas tamo gdje jeste. Što trebate napraviti je sjesti negdje i reći, Bože, ja te trebam, u nevolji sam, ne želim samo reagirati u strahu, ne želim samo emocionalno reagirati, ne znam što trebam učiniti, govori mi, vodi me i usmjeravaj me. I onda, ako ne čujete nešto, nemojte se uzrujati i nasekirati. Kada završi sve vaše vrijeme, onda recite, ok, Bože, nisam ništa čula, ali vjerujem da ćeš me voditi i usmjeravati, da započnem koračati. Uvijek kažem, ne morate voziti parkirani auto. Neki od vas morate maknuti svoj život sa parkirališta i početi ići gdje vas Bog vodi. U redu? Čuti izravno od Boga. Druga ljetopisa 20, 4. stih. Skupili su se Judejci da traže pomoć od Jahve. Došli su iz svih judejskih gradova da traže Jahvu. Čeznuli su za njim svim svojim željama. Volim to. Ti su ljudi bili ozbiljni. Koliko vas se slaže sa mnom da u trenutku u kojem ste u nevolji i osjetite strah, kad bi samo uzeli 15 minuta, 20 minuta, pola sata, onoliko koliko vam uzme gledanje jednog TV programa, odite i sjedite i recite, Bože, moram čuti od tebe. Trebam tvoje upute. Moj Bože, koliko bi se stvari promijenile u životu, ne bi to bilo fenomenalno. Bilo bi predivno. 5. stih. Tada stane Jošafat u judejskom zboru u Jeruzalemu, u domu Jahvinom, pred novim trijemom i rekao je, i volim ovih nekoliko sljedećih stihova, čitat ćemo od 9. stiha, jer želim da primijetite da je Jošafat počeo govoriti Bogu, ali trebalo mu je 4 stiha da mu kaže što je njegov problem. Prva 4 stiha, on samo govori Bogu koliko je on velik. Čovječe, ima poruka ovdje. I rekao je, Jahve, Bože naših otaca, nisi li ti Bog na nebu, vladaš li svom kraljevstvu naroda? U tvojim rukama je sila i moć i niko ne može se držati pred tobom. Nisi li ti, Bože naš, istjerao stanovnike ove zemlje pred svojim izraelskim narodom i dao ju za sva vremena potomcija svoga prijatelja Abrahama? I nastanili su se u njoj i sagradili svetište tvome imenu, govoreći, ako zlo dođe protiv nas, mač osude ili pustoš ili glad, mi ćemo stati ispred ovog hrama pred tobom, jer tvoje ime je simbol tvoje prisutnosti u ovom domu i vapit ćemo tebi u našoj nevolji i ti ćeš nas čuti i spasiti. On tu govori, ako imamo problem, ovo moramo napraviti.
Mi ćemo tebi vapiti, Bože, i znamo da ćeš nam odgovoriti jer si ti veliki moćan i ne postoji ništa što ti ne možeš učiniti. To je skoro kao malo psihologije ovdje. To je kao malo ću se uvući Bogu u kožu i onda ću mu zapravo reći što trebam. Naravno, Bog to već zna što dolazi, ali volim to što on samo nije otrčao i odmah tražio nešto. I sad evo, Amonci, Moabci i stanovnici gore Sjere, preko kojih nisi dao Izraelu da prođe, kad je dolazio iz zemlje Egipatske, nego si ih je obišao i nisi zatro, on govori, ok Bože, kad su došli u zemlju Izraelovu, Izrael ih je mogao uništiti, ali ti nisi dopustio. Evo oni nama sada uzvraćaju kada dolaze da nas istiraju iz posjeda tvojeg koji si nam ti dao. Stih 12. Sada će doći do toga, o Bože naš, zar im nećeš suditi? Jer mi smo nemoćni pred tim silnim mnoštvom koje ide protiv nas. Mi ne znamo što da učinimo, ali naše oči su na tebi. Stih 12 je toliko snažan, jer on sada govori. Gledaj, ti si veliki i silan, ti možeš učiniti bilo šta, nema ništa što ne možeš učiniti. Ja ako imam problem, ja ću ti otrčati s tim i ti ćeš sigurno to popraviti. Sada ovi neprijatelji koji dolaze protiv nas, kada bi nam dao da ih uništimo na početku, onda sada ne bi bili problem. Ali ti si rekao da to ne učinimo, poslušali smo i ovako sad oni vraćaju nama. I onda govori, Bože, ovaj problem koji sad imamo je kao dijelo malo, tvoja stvar. Da, mislim, kada mi je Bog otvorio oči za ovo, bila sam kao cool. Mislim, kad bi jedno od moje djece htjelo posuditi auto moj na tjedan dana i samo dođu i kažu mogu li dobiti tvoj auto ovaj tjedan ili čak gore prepostaviti i uzeti moje ključeve i uzeti moj auto. To baš ne bi bila dobra stvar. I čak ako bi rekli trebam tvoj auto ovaj tjedan, možda bi im dala, ali ne bi bila baš presretna s tim. S druge strane, kad bi došli, o mama, ti si najbolja. Reću ti nešto, mama, kad bi ikad imao problem, znam da bi mogao odmah tebi otrčati i nikad me ne bi odbila, jer ti si jednostavno najbolja, najdarežljivija, najbolja mama na cijelom svijetu i volim te svim svojim srcem. Zagrli me, mama. I zapravo imam 34-godišnjeg sina koji to zna dobro raditi. I on je moja beba i on je visok 195 cm, vrlo mišićav i on bi me podigao i nosio po kući. O, mama, ti si najbolja mama na cijelom svijetu. I onda ako on kaže, i da usput mama, moj auto ne valja, i pitao bi, jel bi mogo mi posuditi svoje na tjedan dan? Nema problema, uzmi auto, platit ću ti gorivo, daću ti novaca da jedeš. Ponekad nismo baš najpametniji. Sve je u slavljenju. Sve je u tome da stavite Boga na prvo mjesto. Čak i ako primijetite Gospodnju molitvu, razmišljala sam o tome danas, naš Oče koji si na nebu, sveti se ime Tvoje. Mi ga slavimo prije nego što ima neka molba, daj nam kruh svagdašnji. Ne, mi odemo i odmah kažemo daj nam kruh svagdašnji. Oče koji jesi na nebesima, najveći od svih. Sveci Bože, ti si najpredivniji, ti si najbolji, ti si najveći. Daj nam kruh svagdašnji. I izbavi nas od naših neprijatelja, izbavi nas od zla. Dajem vam plan bitke večeras. 12. stih. O Bože naš, zar im nećeš suditi jer mi smo nemoćni pred tim silnim mnoštvom koji ide protiv nas? Mi ne znamo što da učinimo, ali naše oči su na tebi. Nikad nećete dobiti pomoć od Boga dok ne priznate da ne možete sami uzeti. Jedan od razloga zašto sebe izmorimo je zato što sami pokušamo raditi i ne tražimo pomoć. To je kao mala beba. Oni ne mogu zavezati svoje cipele, mali jednogodišnjak, ali kaže ja ću, napravit ću. Oni dođu, obuku svoju odjeću naopako ili majice s krive strane, hlače su im naopako, zavežu 2 vezice na čvor. Ali čovječe, napravili su to sami.
Prema biblijskoj teologiji samo ponizni dobiju pomoć. I ljudima je ponekad teško reći, ja to ne mogu učiniti. Ovo je previše za mene, Bože, ali nije preteško za tebe. Ne znam što trebam učiniti, ali života mi, ne znam zašto nam je toliko teško jednostavno reći ne znam. Nemam pojma, ali znam jedno koji zna i otiću k njemu i on će mi pokazati što trebam učiniti. Dajte da vam kažem nešto, kao dijete Božje nikad niste bez odgovora. Možda ne znate odmah ovog trenutka, ali kada je Bog spreman i kada je pravo vrijeme, Bog će vas voditi i usmjeravati i On će vam pokazati što učiniti i većinu vremena On nas vodi, mi čak ne znamo to. O Bože naš, zar im nećeš suditi jer mi smo nemoćni pred tim silnim mnoštvom koji ide protiv nas. Mi ne znamo što da učinimo, ali naše oči su na tebi. Naše oči su na tebi. I svi su Judejci stali pred Jahvom sa svojom djecom i ženama. I ovdje sam zapisala, oni su čekali. I vidite, ovdje mnogo puta mi izgubimo. Mi odemo i kažemo naše molitve Bogu i onda se u tom trenutku ništa ne dogodi i onda odemo, pokušamo naći drugi plan da učinimo stvari po svome. U slučaju da Bog to ne riješi, mi ćemo imati drugi plan. Oni su čekali, oni su kao mi ne možemo to učiniti Bože i znate ponekad Bog će čekati neko vrijeme kako bi vidio hoćemo li mi čekati ili ćemo ići samo učiniti stvari iz tijela. Dajte. O Bože, vjerujem da ćeš ti spasiti mog muža. Ali u slučaju da trebate malu pomoć, kupit ću neke knjige od Joyce Meyer i povući određene stvari i postavit ću ih po kući. Upalit ću te CD kad je on kod kući, upali taj TV program. Sada znate, ako Bog stvarno vodi da tako nešto učinite, vjerojatno ćete misliti da je to slučajnost, ne biste zapravo ni znali što ste uradili, ali dijela tijela su naše najsjajnije ideje o tome kako učiniti stvari koje Bog samo može učiniti, ta dijela koje ne uspijevaju. I ona nas izmore. Govorim vam nešto, toliko sam snažno pokušala promijeniti Dejva. O moj Bože. I sad skoro nakon 50 godina on uvijek je isti. Nisam voljela jer on je volio svakakve vrste sportova, ja uopće nisam marila za sportove i on još uvijek to voli, zapravo on se povećao u sportovima koje gleda. Mislim, on tenis prije uopće nije bio tu, sada tenis je cijelo vrijeme, to je samo, to je sve. On ide na nogometne utakmice, on ide na bejsbol utakmice. Ja toliko se trudim da ga promijenim. I znate što? Ne možete promijeniti ljude, samo Bog može promijeniti ljude. I ako je sada vaša bitka netko za koga mislite da ne možete ga podnijeti ako se ne promijeni, onda vam dolazi druga stvar, jer ako vas je Bog stavio s njima, onda on može dati milost da budete tamo i budete sretni. Klimate glavom za ne. Nemojte me kamenovati. I ne govorim o tome ako vas neko tuče i zlostavlja ili take čudne stvari. Govorim o tome, znate ljudi da se rastaju jer njihovi muževi vole sport? Ljudi se rastave jer su neuskladivi. Pa tko je usklađen? Dave i ja smo različiti kao bilo koje drugo dvoje ljudi što mogu biti. Ja puno govorim, on ne priča. Ja, znate, brinem se od svega, on je kao, ne brini se, već biti u redu. On je kaže, trčiš ispred Boga, ja kažem, a ti si 10 km iza. Ja uvijek želim brzo donijeti odluke, on bi rekao, pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo, razmislit ćemo, ne želim razmišljati, želim donijeti odluku. Dijela tijela koja ne uspijevaju. Morate doći do točke, Bože, što si ja umišljam, tko sam ja da mogu promijeniti nekoga? I ne samo to, Bože, ja trebam promjenu više nego iko na ovom planetu. Stoga ne moram se truditi promijeniti nekog drugog, samo promijeni mene i radi što hoćeš sa drugima. Sad možete dobiti nešto od akcije.
A nadam se i molim da će vas današnje učenje nadahnuti da uvijek prvo idete ka Bogu sa svojim borbama i dopustite njemu da bije vaše bitke. Hvala što ste gledali emisiju